glavni zamjer kao ono, zgodan, šarmantan, tako ništa. Nažalost, niste moj tip. Hvala lijepo. Ja, mislim, mislim da budu jednačine, ne, ali... To da malo šale. Dragi moji mladi prijatelji, draga mladeži Hrvatske demokratske zajednice, evo, sveg srca vam čestitam 24. godišnjicu postojanja, 24. rođendan naše zajednice mladeži Hrvatske demokratske zajednice. I kad... I kad se sjetim tih godina, a imam dovoljno godina da se sjetim i tog vremena kad smo stvarali Hrvatsku demokratsku zajednicu, i kad se sjetim svih tih dragih lica i imena koji su tada stvarali i zajednicu mladež, dođe mi nekako i teško i radostan sam kad ih se sjetim, jer mnogi od njih su, dragi prijatelji, dali živote za našu neovisnu Hrvatsku. Nema ih danas među nama, ali rekao bih da njihov duh, onaj fundamentalni duh odnosa prema ovoj domovini, ovoj hrvatskoj domovini koja je bila napaćena kroz povijest, ostaje isti, proteže se do dan danas i ja ga danas osjećam ovdje u ovoj dvorani. I na tome vam hvala, dragi prijatelji, je domoljublje je iskon, domoljublje je fundament, domoljublje je temelj za sve ono dobro što želimo napraviti za ljude oko sebe. Domoljublje je jedan od najviših oblika humanizma. Voljeti svoju zemlju, voljeti svoju domovinu, znači voljeti ljude. Ne znači samo voljeti našu povijest, našu tradiciju, naše običaje, našu kulturu, naš folklor, naše granice, našu putovnicu koju imamo 25 godina. To znači voljeti konkretne ljude. Ti su ljudi danas u Hrvatskoj oni koji žele živjeti kvalitetno i normalno. Dragi prijatelji, moje iskustvo, bit će uskoro 2,5 godine da novo vodstvo vodi Hrvatsku demokratsku zajednicu, iskustvo sa mladeži Hrvatske demokratske zajednice je izvanredno. Neka se ne naljute drugi, ali uvijek kad je trebalo obaviti nešto, rekao bih, najžešće, u najboljem smislu te riječi, najveći, najteži posao, uvijek smo zvali Josipa, uvijek smo zvali mlade, ajmo to odraditi, i to je sve bilo odrađeno. Zašto? Jer mladi imaju tu energiju koju, nažalost, ljudi s godinama gube. I ostaje ideja, ostaje htjenje, ostaje potreba, ali vi ste oni koji imate sve to skupa i imate nevjerojatnu energiju da sve to skupa realizirate. Mogu reći, draga mladeži, da je vaša zajednica jedan od najčvršćih dijelova temelja Hrvatske demokratske zajednice. I na tome vam se još jednom zahvaljujem. Kažem, ovo je moje iskustvo ove 2,5 godine kako sam predsjednik stranke. Dragi moji prijatelji, ali živjeti nam je i raditi nam je dalje. Pred nama su dosta teških zadaća postavljeno i vrijeme ih je postavilo i stjecaj okolnosti i neka logika povijesnog zbivanja pred nas stavlja neke zadatke. Došli smo do slobode i do države, vrlo teško. Spomenuo sam, imali smo puno žrtava mladih ljudi. Mladi ljudi u ono vrijeme, vaših godina su oblačili odoru ili časnu odoru hrvatskog vojnika ili časnu odoru hrvatskog policajca. I mnogi su poginuli i oni nam nameću obaveze koje mi ne smijemo iznevjeriti. Zašto ovo govorim? Pokušavam stalno pojasniti i na neki način resetirati tu situaciju i reći i naglasiti šta je uloga i zadaća Hrvatske demokratske zajednice danas. Hrvatska demokratska zajednica je fundamentalna hrvatska stranka, domoljubna, državotvorna. Stranka koja ima energiju, koja ima snagu, koja ima infrastrukturu za mijenjati situaciju, za mijenjati klimu u ovoj državi. Zamijenjati i gospodarski proces koji su, znate kako. Prema tome, Hrvatska demokratska zajednica je nužna da bi Hrvatska opstala. Da bi Hrvatska opstala u onoj plemenitoj ideji, a to je da je naš narod kroz povijest želio svoju slobodu, želio biti svoj na svom.
Želio voljeti svoju kuću, želio voljeti svoje običaje. Nikom ih nije dao. Želio voljeti svoju religiju, prakticirati. Imali smo teške momente u povijesti, a recite mi, molim vas, koji trenuci u povijesti hrvatskog naroda nisu bili teški? Nema ih. Nema ih i hvala Bogu i žilom hrvatskom narodu da je opstao i da smo danas tu gdje jesmo. Ono što volim reći, da živimo u dvije domovine, u Republici Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. To je jako bitno znati, dragi prijatelji, da bismo shvatili taj integralni princip pristupa takozvanom hrvatskom problemu. Spomenuo sam Bosnu i Hercegovinu, dragi prijatelji. Zašto? Jer su tamo naši sunarodnjaci, iako su konstitutivni narod, obespravljeni u svojim pravima i nemaju prava kako imaju ostala dva naroda. I to ćemo stalno isticati i naša je ne samo ustavna obaveza da se borimo za njihova prava, nego naša emotivna obaveza i oni su definitivno naša emotivna obaveza. Od koje ne možemo pobjeći. A za naše sunarodnjake u Bosni i Hercegovini tražimo ništa doli ravnopravnosti. Ništa mi ne tražimo u Bosni i Hercegovini, mi nismo imperialisti, mi nismo ambiciozni u smislu da pretendiramo na nešto što nije naše, ali naša sloboda i naše pravo i naša konstitutivnost jest ono što moramo imati. Kad je Josip spomenuo Bosnu i Hercegovini, bilo mi drago da je spomenuo, jer molim vas posvijestite da jedan veliki dio našeg naroda danas obespravljeno živi u susjednoj nam i prijateljskoj državi za koju želimo i da naši prijatelji Bošnjaci i Srbi žive sretno, prosperitetno, ali sa Hrvatima koji su izjednačeni u svojim pravima. I to je zadaća i buduće hrvatske vlade i buduće predsjednice naše drage Kolinde, da se upravo skrbimo o sudbini naših ljudi koji žive u inozemstvu, dijaspori. S tim u vezi, spomenut ću još jedan slučaj, pa da završim ove obavezne likove, rekao bih. A to je, moram vam reći i pojasniti ono što sam malo prije našim cijenjenim novinarima na upit pojasnio, pitanje ovog referenduma, inicijative U ime obitelji. Zašto je Hrvatska demokratska zajednica neraspoložena, eto, ajmo to tako reći, u odnosu na taj referendum? Iz jednostavnog razloga, dragi prijatelji, jer referendumsko pitanje ne mijenja, ne želi mijenjati i ne spominje članak 45, a to je upravo taj članak koji regulira glasovanje i izborna prava naših sunarodnjaka izvan Republike Hrvatske. Danas 400.000 ljudi kad glasuje na izborima u Hrvatskoj izabere 12 do 14 saborskih zastupnika. Isto toliki broj ljudi koji ne žive u Hrvatskoj izaberu samo 3 zastupnika. To je nepravda. To je naprosto nepravda. Mi smo za promjenu zakona, izbornog zakona, ali na jedan cjelovit, osmišljen način, tako da izjednačimo prava svih Hrvata, dragi prijatelji. Ne može se dogoditi da 400.000 ljudi preko granice Hrvatske može izabrati 3, a u Hrvatskoj 12 do 14. Jer mi imamo izvanredan princip u odnosu na naše nacionalne manjine i dalje ćemo ga podržavati. Nacionalne manjine imaju pravo na 8 mandata u Hrvatskom saboru i neka tako budu. Mi smo prvi koji ćemo se boriti za prava naših nacionalnih manjina. Ali, zar matična država obespravljuje vlastite sunarodnjake izvan granica? Prema tome, ova inicijativa nije obuhvatila taj problem. A to naprosto mi ne možemo dopustiti, jer mi želimo mijenjati kompletan zakon. Preferencijalno glasovanje. Pa ko je to izmislio? Čija je to inovacija i u čijem zakonu? Pa naša, naravno. Pa jesmo sad za Europsku uniju parlament glasovali preferencijalno. Pa u čemu je problem? Pa mi nismo protiv toga, ali to se moramo dogovoriti kako će izgledati. Prema tome, ono što ne trpimo
ono što nas emotivno pogađa je nebriga za Hrvate izvan domovine i zbog toga smo protiv tog referenduma. Naprosto da je bio uključen taj članak 45 u svemu onom što je izmjena, spuštanje nekih pragova na 3% da bi se lakše ušlo, zabrana predizbornih koalicija itd., da ne ulazim u tehniku, sve ono što vodi prema, rekao bih, jednom anarhičnom stanju nakon samih izbora. Oprostite, prijatelji, bio sam dužan ovo reći da budu jasni stavovi Hrvatske demokratske zajednice i odluka predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, a smatram da svi vi ovdje od prvog reda, gdje su ovi malo manje mlađi od vas, do svih vas u dvorani, morate znati šta mislimo i kako se postavljamo u tim problemima. Mi smo za suradnju sa svima, rečenu inicijativu smo podržali po jednom drugom pitanju koje je bilo svjetonazorski, koje je bilo substancijalno, rekao bih, i bilo je vrlo važno u toj definiciji, imali su našu podršku. Danas, kad nam se čini da su u pitanju neki drugi interesi, a ne interesi, integralni interesi hrvatskog naroda u cjelini, mi naprosto ne možemo u tome sudjelovati. Prema tome, draga moja mladeži, kad govorimo o zadaćama koje su pred Hrvatskom demokratskom zajednicom, pripremite se, najveći teret pašće na vaša leđa. Imate i imat ćete velike zadaće. Zašto? Jer neizmjerno vjerujem u vašu ljubav prema domovini. A kakva domovina treba biti, dragi prijatelji? Kakva naša domovina treba biti? Za domovina treba biti po ukusu onih koji kaže da će ofarbati u crveno. Za domovina mora biti po ukusu onih koji su doveli u pitanje sve ono što smo stvorili 90. godina. Sve one vrijednosti, naše neovisnosti, ali i naše slobode i demokracije koje političko učenje doktora Tuđmana realiziralo zahvaljujući upravo kome? Pa Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ideološka magla koja je svuda oko nas ne smije nas zavarati, dragi prijatelji. Moramo biti čvrsti i jasni u izričaju. Šta je Hrvatska i kakva ona mora biti? Jes, Hrvatska je članica Europske unije i Bogu hvala da je tako, jer nam Europska unija otvara bezbroj mogućnosti. Moramo ih znati iskoristiti. Postojeća vlast to očito ne zna ili ne želi, rekao bih, da to možda je kombinacija jednog i drugog. Prema tome, u tom ideološkom smislu, a primijetio sam da novinari, odnosno mediji, ne vole da o tom pričam, ili mi je lakše možda živjeti u toj magli i nedefiniranosti, u neriješenim problemima iz prošlosti, a ja kažem, nema budućnosti bez istine i bez pravde. Još uvijek tražimo pravdu u nekim segmentima. Ali ono što je sad najveći problem, prijatelji moji, je to ova teška gospodarska situacija. 13 kvartala za redom pada BDP, svi ekonomski pokazatelji imaju silaznu putanju, silazni trend i to je ono zbog čega i ne možemo baš mirno spavati. Pričajući ako bankrotu države. Došli smo na dno svih mogućih ljestvica koje su relevantne za opis gospodarske situacije ili ekonomskog stanja jedne države. Šta ova vlada radi i kako odgovara na te izazove? Nikako, dragi prijatelji. Oni su se raspali, njih naprosto nema. Bilo mi je bitno u 2,5 godine zbrinuti sve svoje podobnike, micati ljude i hvaliti se kako su maknuli upravo HDZ-ovce, HSP-ovce ili ne znam koga iz pojedinih firmi, iz pojedinih struktura. Došli su na vlast manirom, instinktom pobjednika koji mora podijeliti svoj ratni plijen. Ratni plijen su ministarstva, javna poduzeća, HNS-u, HEP, ne znam kome Hrvatske šume, ne znam kome Hrvatske vode, više to ne mogu ni pratiti. To nije dobro. Došli su nesposobni, došli su neosposobljeni na mjesta koja vape za stručnim ljudima, jer doista Hrvatsku treba izvući iz ovog blata
gospodarske, teške gospodarske situacije, jer dnevno ljudi gube posao. Naši ljudi žive lošim standardom, odnosno taj standard je loš. Naši ljudi jedva vežu kraj sa krajem. Imamo problema sa osnovnim stvarima u preživljavanju. Neću nikad zaboraviti i sjećam se, prijatelji moji mladi, prije 5-6 godina, kad bi vidio čovjeka kako kopa po kanti od smeća, a vidite, svi ćete već reći da je to otrcana slika i patetična previše, ali prije par godina kad bi to čovjek vidio na ulici, došao bi doma i rekao, čujte, vidio sam čovjeka kako kopa po kanti. Da li danas tako reagiramo? Ne. Oni su naša normala postali, svakodnevnice. Više se i ne okrećemo. Otupili smo. Jer to Hrvatska za koju smo se borili kad smo smišljali Hrvatsku državu, jer to Hrvatska za koju su poginuli naši prijatelji i vaše kolege iz mladeži Hrvatske demokratske zajednice, jer to Hrvatska koja se obezvrijeđuje, je to Hrvatska u kojoj se još uvijek pokušavaju živjeti, održavati neke stare vrijednosti, ideološke, izvučene iz ko zna kakve ropotarnice. Je to ta Hrvatska? Sigurno nije. Sigurno nije, dragi prijatelji. Nadam se da se slažete i zato govorim o našim zadaćama. Moram vas izvijestiti, da ne budete samo preko novina i medija izvještani o tome, mi pripremamo gospodarski program u suradnji sa najboljim Bavarskim institutom. I to mogu otvoreno reći, to nije nikakva tajna. I kad su došli ljudi iz Bavarske, koji trebaju zajedno sa našim ekspertima raditi na tom programu, a imat ćemo još neke prijatelje iz Europe koji su prošli ovo što mi moramo proći u gospodarstvu, hrvatski mediji nisu našli za shodno da to uopće zabilježe kao vijest. Jer to nije vijest, nešto dobro, nešto prosperitetno, nešto što obećaje možda bolji život, nešto što obećaje da ćemo se izvući iz ove situacije, nije vijest. Zašto? I to radi Hrvatska demokratska zajednica, koja nema namjeru sa rukama duboko uvučenim u džepove doći na vlast. Ne trebamo ni dolaziti na vlast ako nismo spremni. A vjerujte, bit ćemo spremni i volim reći, izjavio sam nekoliko puta, po kojoj logici će danas sutra ljudi dolaziti na važne dužnosti. Po logici domoljublja, znanja i stručnosti i spremnosti da se žrtvuju za Hrvatsku. Nije dovoljno. Nije dovoljno biti samo član stranke. Zašto? Jer Hrvatska nije bila nikad u težoj situaciji. U ovom momentu Hrvatska zaslužuje najbolje. A za te najbolje i za ono što će oni učiniti, odgovarat ćemo upravo mi. Preuzet ćemo tu odgovornost, dragi prijatelji. Naravno, od tih najboljih i među tim najboljim, sigurno da će biti puno vas, dragi prijatelji. I moram reći jednu stvar. Pred nama su nakon predsjedničkih izbora, kad naša predsjednica pobjedi, onda ćemo se žestoko intenzivno baviti i našim parlamentarnim izborima. Mora reći da će te liste biti osvježene sa dosta naših mladih, sposobnih ljudi, upravo iz vaših sreda. Neka se ne ljute, oni stari, oni iskusni, i dalje će biti u funkciji, i dalje će biti iskorištavani. Ali, dragi prijatelji, svi mi koji smo prošli 50, koji smo prošli stvaranje HDZ-a, koji smo prošli sve ono što je ova domovina napačena, prolazila u proteklih 25 godina, imamo puno ožiljaka po sebi. Imamo puno ožiljaka. Možda su neki od tih ožiljaka i opterećenja. Zato vi koji ste tu, sa ovim duhom i ovom energijom domoljublja, bez ožiljaka, spremni za borbu, sigurno ćete sada dobivati svoju priliku što se mene tiče.
Dragi moji prijatelji, pripremimo se i za predsjedničke izbore. Imamo najboljeg kandidata. Imamo izvrsnu kandidata. Doista, imali smo sreću doći do takvog kandidata u konačnici i mislim da dolazi u pravo vrijeme sa svojim iskustvom. Sve ono što su kompetencije i ovlasti, trebale bi biti kompetencije, a jesu ovlasti predsjednika Republike, gospođa Kolinda zapravo ima. I pitanje vanjskih poslova, dakle sukreiranje vanjske politike i obrane i nacionalne sigurnosti. I te kako ima u svom stažu koji je vrijedno odradila, dakle u jednom NATO paktu, samo to spomenimo, NATO savezu. Prema tome, najprije ćemo zapet da oni koji su htjeli Hrvatsku farbati u crveno, prestanu s time, jer njihovo farbanje nije uspjelo, ono je samo kontaminiralo Hrvatsku lošom, rekao bih, atmosferom. Spomenula je Kolinda i podijeljenosti. Da, podijeljeni smo. Zato neki inzistiraju, kaže, na ropotarnici povijesti, a mi inzistiramo na europeizaciji Hrvatske. Ko je pokušao varati Europsku uniju promjenama Ustava, mijenjanjem zakona, da se ne dogode neke stvari, nekakva izlučenja? Ko je u prošlosti, mi ili oni? Ko je u prošlosti, mi ili oni? Mi koji kažemo da naša regija, Slovenija, Austrija, Njemačka, Italija, Slovačka, ili oni koji kažu da je njihova regija nešto drugo? Jest. Borit ćemo se i razvijati dobre odnose sa svim zemljama s kojima živimo. To je nužnost. Ne dao Bog nikad više niti jedne žrtve, niti jednog sukoba, ni rata s bilo kime. Borit ćemo se za suradnju sa Bosnom i Hercegovinom, ne samo zbog naših Hrvata, naprosto ta država za nas prevažna, imamo pozitivan stav prema toj državi. Borit ćemo se za suradnju sa Republikom Srbijom, Crnom Gorom, sa svim zemljama okružja. Ali zna se gdje mi sad pripadamo. Mi pripadamo Europskoj uniji. Mi smo preskočili onu ogradu 1.7. i uskočili jedno drugo dvorište. Nismo više na Balkanu, govorim u političkom smislu kako se tretira i konotira taj pojam, nego smo u Europskoj uniji. Prema tome, prijatelji moji, idemo se boriti sad za Hrvatsku. Znate zašto? Da ne morate vi ići živjeti u blagostanju diljem Europe ili svijeta. Mi to blagostanje moramo dovesti i donijeti u našu zemlju. Jer naša zemlja ima previše potencijala upravo za to. U industriji, u poljoprivredi, u turizmu, u čemu god hoćete. Treći i četvrti smo u Europi po količini pitke vode. Bože dragi, šta bi neki narod i neke države dali da imaju ove potencijale koje mi imamo? Zar ćemo mi to prepustiti? Naša zadaća je da naprosto našu zemlju stavimo u funkciju. Da ju stavimo u funkciju, a to mogu samo ljudi koji ju vole. I zato... Zato, dragi prijatelji, kad dođemo na vlast, znamo šta nam je činiti. Program se radi i dovršava, bit će detaljiziran do 7. mjeseca, i to mogu reći, nije tajna. Bit će potpuno detaljiziran, a zove se zapošljavanje u Hrvatskoj. Mislim da je to dobar naziv, jer to je ono što naprosto moramo početi rješavati. Uskoro će biti 400.000 nezaposlenih. A ovi, da bi bilo šta napravili, da bi zakrpali proračun, spremni su prodati sve. Monetarizacija, autoceste, prodaju putovnice, ne znam šta sve više ne rade, ne bili se donekle izvukli, ne bili krpali svoje, rekao bih, dnevne potrebe potrošnje državnog proračuna, ne ulažući ništa u razvoj. Sasvim pogrešna politika i ne treba više trošiti riječi na to. Prema tome, evo ga, prijatelji, očekujem da se zajedno onim žarom, kakvim smo se 90. godine borili za neovisnost, žarom kojim smo se branili od okupatora i agresora, da tim žarom krenemo u još jednu borbu za našu Hrvatsku.
kažem, očekujem od vas puno, jer naprosto cijeni vas, voli vas, vi ste naša najvitalnija, najživija, najčvršća energija. I molim vas, budite svjesni svojih sposobnosti i svoje snage, kao što smo mi to cijenimo. I na kraju, dragi prijatelji, neka živi mladež Hrvatske demokratske zajednice, neka živi Hrvatska demokratska zajednica i neka živi naša domovina Hrvatska. Hvala vam.